Znamo da je Bog stvorio čovjeka od praha zemaljskoga, kako to piše u Svetom pismu, onda možemo da dođemo do zaključka zašto riječ materija ima korijen mater. Dakle, Bog stvara čovjeka od praha zemaljskoga ili od zemlje. Danas i nauka potvrđuje da u ljudskom organizmu, u ljudskom tijelu i nema ništa posebno što već ne postoji u zemlji. Riječ zemlja se znači koristi u Svetom pismu, dok nauka koristi riječ materija. Prema tome, zemlja i materija u stvari jeste jedno te isto. I ta materija, ta zemlja, jeste građa našeg tijela, jeste ono od čega je naše tijelo postalo. Međutim, danas mi znamo kako čovjek dobija svoje tijelo. Čovjek, odnosno beba, oblikuje se u majci, u majčinoj utrobi i majka je ona koja daje tijelo danas čovjeku. Međutim, prvi čovjek, kao što znamo, nije imao majku. Kako je on dobio svoje tijelo? Pa malo prije smo potvrdili da je to na osnovu Svetog pisma, da je prvi čovjek svoje tijelo dobio od zemlje, od materije. Prema tome, mi možemo da kažemo ovu jednu jednostavnu rečenicu koja kaže da je prvom čovjeku zemlja majka. Njemu je zemlja majka jer mu je ona dala tijelo, kao što majka danas djetetu daje tijelo. Prema tome, prvom čovjeku je stvarno zemlja majka. Ne samo u onom smislu kad mi kažemo majka zemlja, da je ona nama majka zato što nas hrani, što nam daje biljke, nego baš zato što je prvom čovjeku dala tijelo. Rodila ga na neki način. Prvi čovjek je rođen iz te zemlje. Zemlja mu je dala tijelo, zemlja mu je majka. E istu ovu rečenicu mi možemo da kažemo i ovako. Materija mu je mater. Prema tome, ove dvije rečenice govore jedno te isto i mi sada vidimo, postoje nam jasno, zašto riječ materija ima korijen mater. Materija mu je mater, odnosno zemlja mu je majka. Po čemu se razlikuje čovjek od ostalog stvorenja? Šta nam kažu riječi u našem jeziku po tom pitanju? Na to pitanje opet će odgovoriti sam naš jezik, same naše riječi. Mi vidimo da je čovjek dobio tijelo od zemlje, odnosno od materije, a to mu je zajednička osobina sa svim ostalim živim bićima. Jer tijelo ili organizam svih živih bića je sastavljen na neki način od istih sastojaka. Međutim, čovjek se ipak razlikuje od ostalih živih bića. Mi znamo to na osnovu Svetoga pisma, jer je Bog rekao čovjeku da on će biti gospodar čitavoga stvorenoga svijeta i svih živih bića. Riječ koja govori da se čovjek razlikuje od ostalih živih bića jeste riječ duša. Mi vidimo po ovom stihu iz Svetoga pisma da je zaista čovjek biće koje, osim što je ima tijelo koje je stvoreno od praha zemaljskoga, također biće koje ima dušu, jer kaže i dunu mu Bog duh životni i posta čovjek duša živa. E sad, ta duša je vrlo važna, vrlo važna, kaže evo ovaj stih. Jer kakva je korist čovjeku ako sav svijet zadobije, a duši svojoj naudi? Mi po ovom stihu vidimo koliko Bog uzdiže dušu, poredi je sa čitavim svijetom, odnosno uzdiže je iznad čitavog svijeta. Duša je važnija od čitavog svijeta. Pa kada je toliko važna, da vidimo šta ona znači, kako je ona postala, koji je njen korijen. Riječ duša ima u stvari korijen duh. Ovo š je postalo palatalizacijom, znači kgh u čžš, kao što smo učili u našoj gramatici. Dakle, upravo ovaj korijen duh govori šta je to duša, otkud duša u čovjeku. Znači, duh kazuje da je duša od duha. Od kog duha? Pa od jedinog duha koji može da da dušu, od duha svetoga. Znači, duh sveti jeste treće lice Svete Trojice, znači Bog koji daje dušu i život čovjeku. Evo stihova koji potvrđuju to što kazuje ova naša riječ. Znači, Gospod Bog je stvorio čovjeka od praha zemaljskoga i dunuo mu nos duh životni i postao čovjek duša živa. Ili, duh Boži stvorio me, kaže Sveto pismo. Duh je ono što oživljava, tijelo ne koristi ništa.
Dakle, mi vidimo na osnovu ovih navoda tačno da Sveto pismo potvrđuje ono što kazuje sama naša riječ, duša. Smisao života za većinu današnjih ljudi je postao priuštiti sebi što više zadovoljstava i materijalnih dobara. Savremeni čovjek ne želi da razmišlja o dubljem smislu života, jer to postaje ukor za njegovu savjest i za njegov destruktivan način života. Možda je to najbolje izrazio Blaise Pascal u jednoj od svojih misli, gdje on kaže: mi bezbrižno srljamo u ponor, pošto smo najprije ispred sebe stavili nešto što nas sprečava da vidimo taj ponor. U kontekstu ovoga što smo rekli, možete da nam kažete šta bi to bilo pravo bogatstvo i pravi smisao života u kontekstu vaših istraživanja? Ako razmišljamo o tome šta je smisao ljudskog života, onda na tu temu može da kaže i riječ koja možda nije lijepa, ili da kažemo ne označava neki baš lijep čin u životu čovjeka. To je riječ sahrana. Riječ sahrana znači ukazuje na kraj čovjekovog života, koji po nekima može da bude vrlo ružan, da kažemo tako, i besmislen. Međutim, riječ sahrana, koliko god da označava nešto ružno i tužno, ipak svojim korijenom, svojim sastavom ukazuje na to da je naš jezik povezan sa Svetim pismom. Ukazuje na vjeru našu u vaskrsenje i u nadu u to vaskrsenje. Pogledajmo kako ta riječ izgleda. Riječ sahrana ima korijen hran. Međutim, to nije ovo današnje riječi, značenje riječi, recimo hrana, hraniti, nego je ovo jedno starije značenje koje je ipak očuvano u nekoliko naših riječi. Evo tih riječi u kojima mi možemo da vidimo da korijen hran ima značenje čuvanja. Pohraniti na suvom i hladnom mjestu, jel, znači ostaviti, držati, sačuvati. Tjelohranitelj je onaj koji čuva tijelo, koji čuva čovjeka. Anđeo hranitelj jeste riječ koja se koristi u našem starom jeziku, koji se doskora koristio, i označava anđela čuvara. Pa prema tome, ako hran znači čuvati, hraniti, onda znači sahraniti, znači sačuvati. Šta se to čuva prilikom sahrane? Pa tijelo čovječije. Zašto se čuva? Čuva se za vaskrsenje. Za vaskrsenje, jer je Gospod Isus Hristos rekao: i doći ću i vaskrsnuću vas u posljednji dan. Ta vjera u vaskrsenje, znači, izvire iz ove naše riječi koja upravo o tome govori. Međutim, kada vi kažete danas smisao ljudskog života je promijenio se, vrijednosti ljudske su se izmijenile i nisu više tako uzvišene kao što su nekad bile, da danas bogatstvo nije više ono što je nekada bilo, na tu temu također nekoliko riječi iz našega jezika mogu da kažu nešto. Riječ imućan je jasna sama po sebi. Imućan ima imetak, ima imanje, ima imovinu, jel? I sve ove četiri riječi su logično povezane svojim korijenom im, koji upravo ima to značenje da imućan ima nešto. Međutim, za ovu riječ mi imamo, za ovo značenje da neko nešto ima, da je imućan, mi imamo još jednu riječ u našem jeziku. To je riječ bogat. Međutim, riječ bogat svojim korijenom kazuje da bogat možda nije onaj koji ima imanja, imetak, imovinu, znači koji ima materijalne stvari, nego možda nešto drugo. Korijen ove riječi, kao što vidimo, jeste Bog. Prema tome, bogatstvo, pravo bogatstvo, ili da kažemo nekada bogatstvo, nije označavalo materijalne stvari, nego znači nešto drugo, nešto uzvišenije. Imati Boga je možda bilo pravo bogatstvo. Međutim, kažu, bogat čovjek isto, kaže, ima materijalne stvari i onda on živi kao Bog. Ima svega, sve što postoji, sve što može da priušti sebi. Međutim, da to ipak nije tako, potvrdit će još jedna riječ koja će potpuno da opovrgne ovo mišljenje da bogat čovjek ima materijalne stvari. To je riječ koja ima suprotno značenje od riječi bogat u današnjem smislu. To je riječ siromašan, koja
se isto može i na ovaj način